Makroekonomisti procjenjuju kako je BDP u trećem tromjesečju 2015. u Hrvatskoj rastao oko 2,2%. Precizni rezultati trebali bi biti poznati krajem tjedna, no već sad je sigurno kako je zabilježen rast između 1,6 i 3%. Najbolji su tu pokazatelji još od prerecesijske 2008. A rast BDP-a dugujemo povećanju investicija, izvoza i potrošnje. Predviđanja su kako je potrošnja građana u odnosu na isto razdoblje lani porasla za oko 2,2%, što dugujemo nižoj cijeni naftnih derivata, odličnoj turističkoj sezoni i reformi porezne politike. U prvih 9 mjeseci Hrvatska izvezla robe u iznosu 64 milijarde kuna, što je 10,5% više u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Samo u rujnu industrijska proizvodnja skočila je za 5,4%, a investicije za 0,8% na godišnjoj razini. No kako će se ta pozitivna kretanja odraziti na svakodnevicu građana i hoće li se u Hrvatskoj konačno početi bolje živjeti, tek ostaje za vidjeti. Vukovarski vijećnici na današnjoj sjednici gradskog vijeća većinu vremena bavili su se izvješćima o radu dječjeg vrtića Vukovar 1 i 2. Ove dvije ustanove zajedno pohađa 672 mališana, od čega je 536 polaznika dječjeg vrtića Vukovar 1, dok ostali pohađaju dječji vrtić Vukovar 2, u kojemu su 2014. posvetili donošenju pravilnika, a 2016. planiraju podizati kvalitetu usluge. S druge strane, u dječjem vrtiću Vukovar 1 s velikim nestrpljenjem očekuju dovršetak proširenja objekta na Mitnici, kojeg trenutno polazi više od 120 djece, iako je projektiran za njih tek 60-ak. Dogradit će se 5 jedinica, 3 vrtičke i 2 jasličke. Sve se provodi kroz program Humanitarian Assistance, a sve će financirati Korpus inženjera zapovjedništva američkih oružanih snaga. Kako se i očekivalo, završetak sezonskih radova rezultirao je rastom nezaposlenosti i na području regionalnog ureda Osijek, gdje je krajem listopada evidentirano 31.288 nezaposlenih osoba, što je 5,4% više nego u rujnu. Dobra je vijest kako je to gotovo 10% manje nego u listopadu prošle godine, što govori da je negativan trend povećanja nezaposlenosti ipak zaustavljen. Sezona na Jadranu bila je vrlo dobra. Posao je našlo blizu 3000 ljudi. Trenutno na zavodu provode i anketu o zadovoljstvu radnika uvjetima rada, ali i u odnosu poslodavca. Loša je vijest da je nastavljen trend povećanja broja nezaposlenih fakultetski obrazovanih osoba. Povodom blagdana Svete Cecilije u Petrijevačkoj crkvi Svetog Petra svečanim programom obilježena je 100. godišnjica pučkog crkvenog pjevanja u općini Petrijevci. Petrijevačka crkva izgrađena je 1754. a u povijest župe, jedno od najznačajnijih mjesta, pripada Josipu Bomu, po čijoj se pjesmarici organista 100 godina organizirano njeguje pučko crkveno pjevanje. Uz podršku općine i župe, programski nositelj obilježavanja 100. obljetnice pučkog crkvenog pjevanja bila je Petrijevačka vokalna skupina Morsela. Uz nju u bogatom su programu nastupile pjevačke skupine iz Valpova, Satnice, Aljmaša i Baranjskog Petrovog sela. Košarkaši Vrijednosnica Osijek poraženi su u 8. kolu A1 Hrvatske lige na gostovanju u Velikoj Gorici od domaćeg sastava Gorice, tek nakon produžetka rezultatom 103-107. Nakon 40 minuta igre bilo je neodlučeno 87-87, da bi u petominutnom produžetku Goričani došli do konačne pobjede. Osječki trener Vladimir Krstić imao je 4 raspoložena igrača, Diminića s 27 poena i 10 skokova, Pandurića s 20 poena i 11 skokova, Ušića s 19 poena i 6 skokova, te Aljošu Šarca s 18 poena i 9 asistencija. Ali to nije bilo dovoljno za izbjegavanje 5. ovosezonskog poraza na gostovanjima. U 9. prvoligaškom kolu osječki će košarkaši u subotu 28. studenog ugostiti momčad sinjskog Alkara. Zadnji dani studenog nose najavljeni vremenski obrat i dolazak hladnijeg vremena primjerenog dobu godine. Sutra nas tako očekuje umjereno do pretežno oblačno i hladno vrijeme. Snijega će u prvom dijelu dana biti u gorskim područjima, dok će u nizinama unutrašnjosti uglavnom padati kiša. Osjet hladnoće na kopnu će dodatno naglašavati vjetar sjeveroistočnog smjera. Temperature u silaznoj putanji ujutro će se kretati od -3 do -2 u Slavoniji oko Nišlice, dok će se danju u Slavoniji mjeriti tek 4 stupnja Celzijeva.